studiju pozdravljam Jadranku Kosor, bivšu predsjednicu vlade i predsjednicu HDZ-a. Dobrodošli. Hvala lijepa na pozivu. Kako vi tumačite ovaj Bandićev potez da će početi prikupljati potpise u Saboru za opoziv ministrice Divjak, ministrice vlade koju njegov klub podržava? Može mu se, kako bi narod rekao. Može što hoće, on je dio vladajuće većine, može što hoće, to pokazuje zapravo izostanak reakcije predsjednika vlade u ovom trenutku, ali je bilo koga relevantnog iz HDZ-a, koji je naravno stup ove vlade, on sasvim sigurno ispipava na neki način teren, međutim nitko ne reagira. Kao što vidite, nitko osobito osim HNS-a ne reagira iz vladajuće koalicije. Međutim, tu je puno važnije nešto drugo. Na stranu Bandić i njegove eskapade, na kraju i vrijeđanje ministrice koju naziva gospođa ministarka i tako dalje, i na to zapravo premijer ne reagira. Na stranu to. Međutim, ovo što radi Bandić, ali mnogo toga drugog što on radi, ali što radi i drugi, dakle ta otvorena svađa između njega, dijela vladajuće koalicije, i HNS-a, dijela vladajuće koalicije, pokazuje na koji način funkcionira vladajuća koalicija, dakle na koji način funkcionira vlada koja mora donositi snažne, ponekad i teške odluke. Zapravo, što hoću reći, vrlo je teško očekivati, potpuno sam gotovo sigurna, do kraja mandata ove vlade da će ovakva koalicija koja je zapravo razjedinjena, koja nema ništa što je međusobno povezuje, ili uglavnom ništa osim ostanka na vlasti, teško donositi bilo koju odluku koja će biti reformska i koja bi bila važna za državu u sljedećim godinama. Kako objašnjavate tu šutnju i premijera? Samo je odgovorio našem novinaru prošlog tjedna koji je to usporedio sa Mostom koji je bio protiv ministra financija, da ovo nije isto jer je to tad bila podrška inicijativi oporbe. Međutim, sad imamo inicijativu, dakle, jedne stranke iz vladajuće koalicije protiv druge stranke iz vladajuće koalicije, gdje on za sad ne vidi problem. Dakle, jedne stranke vladajuće koalicije koja se ponaša kao oporba unutar vladajuće koalicije. To radi Bandić sa svojim žetonima. Dakle, ono što on ima u svom portfelju, dakle, ono što je on donio u miraz i što drži u ovoj koaliciji, to su među ostalim i najgori prevaranti, rekla bih, ako zaista stvari ogolimo do kosti, na prošlim parlamentarnim izborima. Dakle, oni koji su osvojili mandate na jednoj strani, na lijevoj, pa su prešli na desnu. Dakle, to su ljudi kojima se ništa osobito ne može vjerovati i za koje se apsolutno zna da su tu samo zato pa da bi HNS što drži. Pa i HNS je promijenio stranu. Pritom je ovo zanimljiv sukob. Da, pritom mislim i na njih, jer je to sada zanimljiv sukob onih koji su prevarili, kojima je zajedničko samo to da su prevarili birače i da su pretrčali u vlast i da ih to drži. To što predsjednik vlade ne reagira može značiti puno toga, ali ja se za sad ne bih upuštala. Može li značiti da mu ovo odgovara, da se možda želi riješiti HNS-a? Koaliciju. Pa ne znam što bi dobio da se rješava sada u ovoj fazi da se rješava HNS-a. To bi dodatno sasvim sigurno pogoršalo i njegovu poziciju i percepciju ovoj vladi, zato što je upravo on se odrekao Mosta, pa umjesto da ide tada na izbore, izgubio upravo zbog toga jednog od najvjernijih suradnika, to je Davor Ivo Stier, otišao iz vlade i pristao na to da u tu koaliciju uđu i ljudi poput, na primjer, Sauha i tako dalje. Dakle, ono, kad pogledate koaliciju u najširem smislu, tu ima zaista nevjerojatnih stvari, o tome sam puno puta i prvo govorila. Dakle, tu su se našli ljudi koji ni po čemu ne mogu zajedno, koje ništa, ni ideje, niti vrijednosti ne povezuju. Apsolutno samo interes. I ponavljam, tu se ne može... Slažete li se s onima koji ocjenjuju da zapravo ovo Bandićev manevar ne bi li dobio nešto drugo? Spominje se taj hipodrom gdje i vlada mora dati pristanak za takav kapitalni objekt, dati neke dozvole. Teško je to zapravo procijeniti, upravo zbog toga što nema neke suvisle reakcije onoga ili onih koji bi morali reagirati. To je na neki način ispipavanje terena. Međutim, može se raditi sve moguće u toj politici ovakvoj kakvu gledamo. Može se raditi i nekoj vrsti prešutnog dogovora. Može se na taj način
umiruje HNS da ne bi imao neke prevelike pretenzije, s obzirom da imaju iznimno važan resor, a to je obrazovanje mladih, obrazovanje djece. Svašta je tu moguće, ali ponavljam, ništa od toga, dakle ta skupina ljudi koja vodi danas Hrvatsku, upravo zbog ovih razmimoilaženja, svađa, pa pogledajte način na koji Milan Bandić vrijeđa državnog tajnika u Štromarovom ministarstvu, pa to je teško viđeno. I tu bi netko trebao reagirati. Zašto? Zato što i državnog tajnika bira vlada. Dakle, za njegovo imenovanje je potpisao predsjednik vlade. I to je reformski potencijal ravan gotovo nuli. Međutim, s obzirom da Milan Bandić ne odustaje i da se on zaista pozicionira jučer evo i na presici zajedno sa jednim od ministara u hrvatskoj vladi, koji doslovce jedva čeka, Boga moli kad će to završiti i kad će od tamo otići, postavlja se pitanje je li on zapravo ipak najvažniji faktor, znate, u vladi, i postavlja se u puno slučajeva kao da je on predsjednik vlade. A to ni jedan predsjednik vlade ne bi trebao dopustiti s obzirom na sav teret koji Milan Bandić vuče i tegli za sobom. Vaš prezimenjak, predsjednik HSLS-a Darinko Kosor, prošli tjedan mi je ovdje u studiju rekao da su izbori, izvanredni izbori u listopadu, sasvim realna opcija. Pa s obzirom na ove svađe u koaliciji, s obzirom na ovakve rezultate europskih izbora, a i to da idu predsjednički izbori, što vi mislite, bi li Plenković bio spreman na takav rizik? E pa kad to Darinko Kosor kaže, onda je to... Da, gledajte, on isto tako vrlo često u ime stranke koju vodi, koja zapravo ne postoji, vrlo često je i kritičan i, dakle, evo kad spominjem odnos s Bandićem, dakle on je izrazito protiv Bandića i neprekidno ga kritizira, međutim oni se međusobno ipak drže lojtre, te političke lojtre, i nemojmo zaboraviti da kako opstaje i Bandićeva većina u Zagrebačkoj skupštini, dakle to je isto nešto što je. Ja mislim da kad bi gospodin Kosor imao takve ideje, kad bi zaista smatrao da to dalje više ne može, onda bi trebao to predložiti na koalicijskom sastanku. Ja mislim da su tamo svi manje od makovog zrna. Ja mislim da tamo svi zapravo slušaju, dođu i slušaju što će im predsjednik vlade reći, jer on predsjednik vlade, i onda odu mirni i spokojni. Tome smo svjedočili puno puta. Tako da, evo, kad i gospodina Kosora spominjete, to je isto još jedan prilog u ovom mom malom obrazlaganju o tome zašto ta vladajuća koalicija, mislim, do sad ipak neviđena u Hrvatskoj. Tu svakako želim... Teško je pobrojati koliko je stranaka i nezavisnih zastupnika koji tu podržavaju. Tu svakako želim priključiti i gospodina Pupovca i njegov klub. Analiza je, vidimo, završena, odnosno izvješća su završena u HDZ-u, dakle sve županijske organizacije su poslali izvješća u središnjicu. Ne zna se kad će i hoće li uopće biti te najavljene analize. Spominju se 4 moguća scenarija. Na koji biste se vi kladili? Dakle, eliminacija Brkića, rekonstrukcija vlade, savez Plenkovića sa Stierom i 4. je ovaj prijevremeni izbori koji ste odbacili. Ja se inače nikad ne kladim, ne volim se kladiti, zapravo ni na jednu od ovih varijanta. Mislite da ništa od toga? Ne, ništa od toga. Mislim da ništa od toga. Šta onda, status quo ostaje? Da, čekanje da vrijeme prođe. Pa evo vidite, mislim, koliko je prošlo od euroizbora, tko više spominje rezultate, tko više spominje činjenicu da je primjerice HDZ očekivao 5 minimalno, a da se smiješio i 6. mandat po svim i mnogim istraživanjima. To više nitko ne spominje. Tko spominje broj izašlih na te izbore i postotak koji je dobila najjača stranka vladajuće koalicije, manje više nitko. Tako i ovo. Ja mislim da će to jednostavno biti zaboravljena tema, jer kad bi se to zaista otvorila, dakle takva rasprava, ja govorim iz iskustva i u vođenju stranke i dugogodišnje članice HDZ-a. Kad bi se takva rasprava i otvorila, onda bi ona sasvim sigurno
vodila i do toga, ja sam sigurna da bi onda u toj raspravi netko ipak spomenuo i one koji su sastavljali liste, dakle je li možda se nije radilo o opstrukciji, nego se radilo jednostavno o činjenici da jedan dio HDZ-ovih birača, pa i HDZ-ovaca se nije odlučio za glasati za tu listu, ali i one koji su bili neposredno određeni i po logici stvari zaduženi, pa onda i odgovorni za organizaciju izbora, a to je primjerice glavni tajnik stranke. To je tako. Dakle, glavni tajnik i predsjednik su uvijek najodgovorniji i ja mislim da iz tih razloga, da se eventualno ne bi to pitanje otvaralo, da se tu praktički neće dogoditi ništa. Znači, i da realna opcija da se sve podmete po tepih. I da će gospodin Kopal onda morati korigirati svoje priče o tome da imaju dokaze. Mm-hmm. To je meni najzanimljivije. Dakle, da on, koji ja mislim nedovoljno poznaje HDZ, da on je javno govorio da oni imaju dokaze o tome tko je opstruirao. Dakle, indicije, pa to je negdje tu na toj razini. Tko je opstruirao, dakle, na razini moguće pete kolone. Čini li se vama da je bilo uistinu organizirane opstrukcije ili jednostavno da je riječ o nezadovoljstvu jednog tradicionalnog, konzervativnijeg, desnijeg biračkog tijela? Ja mislim da je bilo organizirane, da je bilo organizirane opstrukcije, da bi onda to već tijekom same kampanje izbilo u javnost, odnosno doprlo do predsjednika stranke, do glavnog tajnika. Zato što je takvu akciju nemoguće organizirati, nagovaranje, znači to je proces da se nagovaranja, da se opstruira vlastita lista i vi nikad ne možete znati tko će provaliti tu priču i tko će, ja mislim da bi to došlo sasvim sigurno do predsjednika stranke i da se to onda u tom slučaju moglo prevenirati. Je li bilo šuškanja o tome da mnogi nisu zadovoljni tom listom? Naravno da je bilo. Mislim, to je bila opća javna tajna stvar. Ali da bi netko išao namjerno raditi neke projekte u opstrukciji, to sumnjam, evo, iz ovog razloga koji sam rekla, jer su HDZ-ovci ipak jako u konačnici lojalni i vjerni onom tko je predsjednik stranke, dok je taj predsjednik stranke. Gospođo Kosor, ostanite s nama, idemo u nastavku, pratimo ovaj slučaj sa Zdravkom Mamićem, idemo do Sarajeva gdje je naša kolegica Tina Jelin Dizdar. Tina, evo vidimo, održano je ročište na sudu Bosne i Hercegovine, Zdravko Mamić je dao iskaz, što je poručio? Zapravo Zdravko Mamić, kako jutro slušao u ovu zgradu za mojih leđa, dakle sud Bosne i Hercegovine, slobodno i šetao, prilično onako optimističan i veseo. Dakle, on je danas i dalje slobodan čovjek, nije završio u pritvoru, do kraja dana ćemo biti izrečene kazne, mjere zabrane. Ono što se moglo čuti na sudu, da će to najvjerovatnije biti javljanje svakih 7, odnosno 15 dana u najbližu policijsku upravu i da će morati svoje putne isprave, BH pasoš, odnosno putovnicu Hrvatsku, predati sudu Bosne i Hercegovine. Sud se odlučio na ovako, što zato što, kako je i obrazložio i kako je zapravo i kazao i advokat ovdje u Bosni i Hercegovini, Zdravko Rajić, on je u Bosni i Hercegovini više od godinu dana, na sva ovdje, kad god su ga pozvali, javio se uredno, sve pozive iz Republike Hrvatske redovno je primio, čak je bio svjedok tužilaštva u dva predmeta u Sarajevu i Staru, dakle, apsolutno surađuje sa pravosudnim institucijama Bosne i Hercegovine i zbog toga nema razloga da ga se pritvori. Ono što sada slijedi jeste, dakle, nakon što ova sudska odluka bude proslijeđena vlastima u Republici Hrvatskoj, naravno slijedi njihova molba za izučenje i onda kreće sudski postupak koji, ako i vjerovati njegovom advokatu Zdravku Rajiću, neće biti nimalo lak, ali ni kratak. Dakle, više od 1000 stranica optužnice, odnosno presu sude i sam Zdravko Mamić je ovdje na sudu, a kasnije to ponovio novinarima, kazao kako vjeruje u bosansko-hercegovačko pravosuđe, da je jedan od njegovih, dakle, nada upravo da će njemu postupak biti ponovljen u Bosni i Hercegovini. Prozvao je čak i neke advokate, odnosno pravosudne instance u Osijeku. S druge strane, kazao je kako ovdje ostaje otvoren za bilo kako davanje iskaza. Dakle, ono što je daljna procedura, nakon što se održi
traži, dakle, nakon ove molbe novo ročište, ono neće sigurno za najmanje mjesec dana. Rekao nam je advokat, treba mu za pripremu za 1000 stranica, također nekoliko mjeseci. U najboljem slučaju prije tamo septembra, oktobra, odnosno 9., 10. mjeseca ovaj postupak neće biti pokrenut. Ono što treba znati jeste da u ovom slučaju, dakle, na kraju donosi odluku ministar pravde Bosne i Hercegovine, naravno nakon što se završi eventualno i žalbe gospodina Mamića, odnosno kada jednom ukoliko dođe do pravomoćne sudske odluke. Danas je kratko, malo je bilo riječi, zapravo kratko se govorilo i o tom ugovoru između Bosne i Hercegovine i Hrvatske. On je potpisan, kao što znamo, o izručenju državljana, dakle 2012. godine. Po ovoj optužnici koja je potvrđena 21. maja za Zdravka Mamića se kaže da je on faktički vođa zločinačke organizacije. Prema ugovoru državljani se izručuju, dakle vlasti državljani se za organizirani kriminal izručuju, a prema ovoj optužnici, dakle, obuhvaćen je ovaj dio 2004. do 2015. godine, što faktički obuhvata i jedan dio nakon, dakle, potpisivanja ugovora. No Zdravko Rajić, advokat gospodina Zdravka Mamića, je kazao kako se on s tim slaže, da je stvar proceduralne prirode, ali da će o tome naravno govoriti kada krenu ti sudski postupci. Da rezimiramo, Zdravko Mamić, slobodan čovjek, on je danas kazao kako nastavlja da živi u Međugorju, svima je tamo dostupan, ne namjerava ići iz Bosne i Hercegovine, jer je to njegova nada, budućnost, sudbina, sve oko njega je ljubav. Hvala ti, bila ovo Uživo iz Sarajeva, Tina Jelin Dizdar. U studiju dalje Jadranka Kosor. Evo kakav je vaš komentar, vidjeli smo Zdravko Mamić oduševljen stanjem u Bosni i Hercegovini, širi ljubav. Koliko je zapravo ova situacija da je on već godinu dana u Međugorju, u Bosni i Hercegovini, u korist ili na štetu kampanje sada, očekivane kampanje predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović za drugi mandat? Da, čini mi se, prije nego što sam ušla u vaš studij, da sam čula da je govorio i o hrvatskim sucima, odnosno sudovima, na zaista ponižavajući način, i to je nešto što zaista ne bi trebalo tolerirati. Dakle, on je bez jednog argumenta optužio suce, optužuje bivšeg državnog odvjetnika, to su strašne optužbe i nadam se, vjerujem da nitko od njih neće to prešutjeti. Dakle, u ovakvim situacijama je nužno da oni koji su prozvani, dakle suci, sud u Osijeku, ali i bivši glavni državni odvjetnik, da reagiraju. Što se tiče njegovog odnosa, kako je sama rekla gospođa Kolinda Grabar-Kitarović, da je njihov odnos bio tako da je, evo, priređivao neke ili mnoge večerice, sigurno da što duže on nije ovdje i što duže nema mogućnost govoriti, da je to relativno dobro za nju. Međutim, ta će se priča sasvim sigurno otvarati u kampanji. Na početku kampanje sasvim sigurno će je koristiti protukandidati. Zašto? Zato što je gospodin Mamić zaista bio ne samo ugledan, više nego ugledan gost na inauguraciji, nego je bio i ugledan gost u VIP salonu u izbornoj noći. I pa to jedan od donatora kampanje. To je tako, je, to sam upravo htjela reći. Međutim, to što naravno nije ništa loše ako je u okviru zakona i u okviru propisa. Međutim, taj privatni odnos o kojem je on već nešto govorio, a što je potvrdila i ona sama. Dakle, imati sada osuđenoga bjegunca koji iskazuje domoljublje prema svojoj državi tako da bježi iz te države i sve najgore govori o toj državi, u vezi, bilo kakvoj vezi sa predsjednicom države, nije dobro, a pogotovo ako se nada novih 5 godina na Pantovčaku. Kad ste spomenuli njegove ružne izjave o hrvatskom pravosuđu, evo, prošlog tjedna je izjavio da je on sa sucima u Osijeku jeo, pio, dakle onima koji su vodili proces, i da su mu obećavali da neće biti kazne. Nisam vidio demanti, ali ako je to uopće točno, mislim, što to uistinu govori? Pa to je zastrašujuće. Dakle, u svakom slučaju na takve njegove
konstatacije, nazovimo ih, biram riječi, dakle, ili neću reći optužbe, dakle, na takve konstatacije, na takvo iznošenje njegovih činjenica, sasvim sigurno oni koji su se našli unutar tih činjenica bi morali reagirati. U pravnoj državi koja zaista želi biti pravna država, gdje su suci, gdje je državno odvjetništvo potpuno neovisno, to su strašne optužbe na koje se mora reagirati. Ja uopće nikada ne mogu razumjeti da nitko, ili vrlo rijetko, nitko tko je na taj način optužen ne reagira. Uh-huh. Međutim, jer ako bi se pokazalo točnim, a ako gospodin Mamić zaista ima možda i neki od argumenata, neki argument opipljiv, vidljiv o tome da se to događalo, to je onda razlog za totalno urušavanje sustava, odnosno, bolje rečeno, to bi bio povod za urušavanje sustava i zato treba, međutim, nema tko. Dakle, kao što vidite, ona, i sad se vraćamo na gospođu Grabar-Kitarović, dakle, ona koja samu sebe predstavlja i želi predstaviti kao čuvaricu institucija, to je nedavno rekla da je njena dužnost čuvati institucije. E vidite, ona kao predsjednica države koja mora čuvati dostojanstvo institucija, među ostalim i hrvatskih sudova i Hrvatskog državnog odvjetništva, bi u ovom slučaju morala reagirati. To se očekuje od predsjednika države, kako god on male ovlasti ima, a on, kao što vidite, misli da izbjegava novinara ovih dana i da ne želi davati izjave, vjerojatno ipak i zbog toga što bi je možda netko od novinara priupitao što sad s ovim izručenjem. Još jedan problem, pa ćemo ga prokomentirati u odnosima s Bosnom i Hercegovinom, je pitanje ilegalnih migranata. Idem uživo do graničnog prijelaza Maljevac, gdje je naša reporterka Aleksandra Tolj. Noća su tamo osvanuli, dakle, paneli ograda na samoj granici. Aleksandra, imaš li više detalja o tome? Da, ovdje na Maljevcu jučer je postavljena zaštitna ograda na ulasku na teritoriju Hrvatske. Inače, granični prelaz Maljevac je specifičan obzirom da su oba granična prelaza, onaj koji kontroliše Bosna i Hercegovina, odnosno granična policija Bosne i Hercegovine, ali Hrvatske, se nalaze na teritoriji Hrvatske, tako da je ispred oba granična prelaza postavljena ta zaštitna ograda visoka nekih 3 metra i na kojoj se nalaze šiljci. Da budemo precizni, ograda je postavljena isključivo na kolovoznu traku, ali ne i duž granične linije oko graničnog prelaza Maljevac, tako da može spriječiti ukoliko bi se i zatvorila samo prolaz, dakle, ovim kolskim putem, ali ne i kopnenim putem sa bočnih strana granice. Danas se oglasio i prvi čovjek Ministarstva unutrašnjih poslova Hrvatske, koji je pojasnio da je ovaj granični prelaz izabran zapravo zbog one drame koja se odvijala prošle godine na graničnom prelazu Maljevac, kada je velika grupa migranata upravo preko ovog graničnog prelaza pokušala ući u Republiku Hrvatsku. Tu su praktično napravili svoje kamp naselje pokušavajući da uđu u Hrvatsku Republiku. Hrvatska granična policija, ali granična policija Bosne i Hercegovine, tada su spriječili ulazak te velike grupe migranata. Osim graničnog prelaza Maljevac, planirano je postavljanje sličnih ograda i na druge lokacije, konkretno na granični prelaz Gejkovac i Pašin potok. I prema onome što smo mi mogli čuti ovdje od lokalnog stanovništva, tamo su već radovi u toku. Objašnjavajući zbog čega baš zaštitna ograda, prvi čovjek unutrašnjih poslova Republike Hrvatske kazao da se radi zapravo o ispunjavanju uslova koji se pred Hrvatskom nalaze, a sve zbog ulaska u Schengen, odnosno da je ova zaštitna ograda postavljena prema pravilima Schengena, odnosno da Republika Hrvatska ima pravo na postavljanje ovakve zaštitne ograde. Na pitanje da li se ograda postavlja zbog manjka graničnih policajaca u Republici Hrvatskoj, ministar unutrašnjih poslova je odgovorio da Hrvatska policija, odnosno Hrvatska granična policija ili uopšte Hrvatska, ima jednu od najbolje opremljenih i najmnogoljudnijih policija u Europskoj uniji, te da nema razloga za paniku da su ovakvi potezi Hrvatskog ministarstva unutrašnjih poslova, ali Hrvatskog ministarstva financija, koje je financiralo i koje financira
ovakve projekte zapravo samo još jedan vid prevencije i zaštite hrvatske granice, a u jeku ove migrantske krize koja potresa region u ovim trenucima Bosnu i Hercegovinu, iz koje najveći broj migranata i ulazi u Republiku Hrvatsku, u mjestima Velika Kladuša gdje se i nalazi ovaj granični prelaz Valjevac, ali i Bihać gdje se također nalazi granični prelaz Izačić. Većina migranata, prema onome što smo mi mogli vidjeti na terenu, zapravo prelazi van graničnih prelaza, odnosno šumskim putevima i samo njima znanim rutama iz Bosne i Hercegovine u Republiku Hrvatsku. Uživo s graničnog prelaza Maljevac izvijestila Aleksandra Tolj. Gospođo Kosar, evo čuli smo, većina ilegalnih migranata prelazi preko zelene granice, ne baš na graničnom prijelazu. Onda se postavlja pitanje koja je funkcija ove ograde, odnosno je li ovo samo uvod u ogradu na cijeloj granici? Pa ja se nadam da ne. Naravno da mi moramo braniti svoju granicu i naravno da nitko neovlašteno ne može u zemlji članice Europske unije prijeći ili ne bi trebao i ne bi mogao prijeći granicu. Činjenica jest da se oko, kao što znamo, migrantske krize i dalje nisu suglasile i nisu našle pravi odgovor zemlje članice Europske unije, da Hrvatska, koja je tu sada među najizloženijima, mora voditi računa o svojoj granici. Činjenica jest da su se Mađarska, Slovenija ogradile. Ja se nadam da Hrvatska tom vrstom žice, kakvu smo vidjeli i kakvu vidimo, mislim da nitko sa slovenske granice to još nije skinuo, onu bodljikavu žicu, odnosno onu žicu na kojoj ugibaju i životinje, dakle da se to neće dogoditi. S druge strane, pozitivna je vijest koju smo vidjeli da se obnavljaju neki državni stanovi, uređuju za, upravo za migrante, tako da tu mislim da treba uvijek biti oprezan i da Hrvatska želi i stremi u Schengen, pa ćemo vidjeti koliko će ove akcije, odnosno koliko će ove aktivnosti ili koliko te akcije i aktivnosti mogu pripomoći da Hrvatska ispuni sve kriterije za Schengen. I na kraju želim vas pitati o stanju u Sjevernoj Makedoniji, jer ste bili nedavno u Skoplju na sastanku Podgoričkog kluba. Riječ je dakle o skupini bivših predsjednika i premijera Jugoistočne Europe koji nisu ni u jednoj političkoj stranci. Tako je. Dali ste podršku, dakle, otvaranju pregovora Europske unije sa Sjevernom Makedonijom i Albanijom. Evo danas pri ulasku u studio vidim vijest da bugarski ministar obrane prijeti da će blokirati ulazak Makedonije u NATO i Europsku uniju ako nastave inzistirati da postoji makedonski jezik. Dakle, nakon cijele ove priče, duge gotovo 30 godina s Grčkom, sad odjednom problem postaje Bugarska. Ima li kraja tome? Da, to žao mi je. Dakle, mi smo članice Podgoričkog kluba, kao što ste rekli, bivši premijeri, bivši predsjednici sa ovog područja. Tu su, naravno, što se tiče Slovenije, to bih spomenula, bivši predsjednici Kučan i Turk, a iz Hrvatske još uz mene gospodin Mesić ili ja uz njega. U svakom slučaju, mi smo tamo bili da bismo prije svega poduprli, ja mislim da to Sjeverna Makedonija zaista zaslužuje. Budući da su oni imali, koliko sam čula, čini mi se 10 puta izvješće, povoljno izvješće, međutim taj problem sa Grčkom ih je potpuno sprječavao u otvaranju. Oni su zaista napravili velike iskorake i njihova vodeća politika jest preuzela težak teret na sebe promjenom imena, to je vrlo teško i vrlo bolno. I ako sada ne dobiju to zeleno svjetlo, jer znamo, otvaranje pregovora ništa ne znači. Otvaranje pregovora može značiti sljedećih 10, 12, 15 godina, jel? Pregovaranja. Dakle, ja mislim da bi to iznimno bilo važno i mi smo se usuglasili u tom smislu, smo donijeli deklaracije koje smo poslali svim odnosno europskim institucijama, da bi to bila važna poruka i nade i ohrabrenja onima koji to zaslužuju, prije svega makedonskom narodu i građankama i građanima, ali i političarima. Dakle, da treba preuzeti teret na sebe, rješavati probleme. Međutim, evo, ovo što mi kažete, to je, nažalost, neki novi Damoklov mač i to nije dobro, jer s jedne strane se mnogi kunu da nema alternative za europski put,
ovog dijela svijeta, odnosno ovog dijela Europe. A s druge strane, ništa se ne čini, pogotovo u ovim okolnostima Brexita, jel, kad se ne zna kakve će posljedice još to izazvati. I neobično je da Bugarska do sad nije postavljala taj problem. Da. Sad ga odjednom postavlja kad je riješen problem s Grčkom. Pitanje u ime čijih interesa. Točno, da. I mislim da bismo mi tu kao zemlje članice Europske unije koje smo imali, jer u Makedoniji mnogi povlače paralelu između ovoga što su napravili Zajevi i Cipras i onoga što smo napravili Pahor i ja u vrijeme kad je Slovenija među ostalim zemljama blokirala hrvatski put u Europsku uniju. Tako da, evo, nastojimo i dalje. Međutim, kao što vidite, premalo se o tome govori, premalo se o tome raspravlja na adekvatan način, kao da je ista situacija kad je i Hrvatska željela deblokadu pregovora i nastavak pregovora. Nitko u Europskoj uniji nije bio druge probleme. Tako je. Od sastava nove Europske komisije do Brexita, pa vjerojatno nije u fokusu, ali doći će u svakom slučaju ako ništa za vrijeme hrvatskog predsjedanja iduće godine. Hvala vam. Hvala vam najljepša, gospođo Kosor, na gostovanju.